odlikovanja gospodinu Antonu Kikašu. Pozivam predsjednika Republike Hrvatske da nam se obrati. Poštovani gospodine Kikaš, dame i gospodo, na ovaj pomalo neobičan dan, na dan posjeta francuskog predsjednika Hrvatskoj, prvi tako u našoj povijesti, imam čast da dijeliti vam odlikovanje. Ovaj dan ste vi izričito tražili, jer to je dan na koji ste prije 30 godina razmijenjeni za jednog generala neprijateljske vojske i tako se vratili u slobodu. Ono što ste učinili za Hrvatsku zna svatko. Ono što ne zna je zašto vam se Hrvatska minimalnom gestom nije odužila zadnjih 30 godina. Ne vjerujem da je bilo zle namjere, ne vjerujem da je bilo kakvih niskih motiva, ali naprosto tako je bilo. Postoji jedan pojam slon u sobi, elephant in the room. U stvari iz ruske literature, iz basti Krilova, inquisitive man, ljubav pitni čelovijek, ljubav znatni čelovijek. Čovjek koji je, dakle, tog slona u sobi, odnosno nosio ga u sobi, naprosto cijelo vrijeme propuštao vidjeti. I tako ste vi od slona u sobi postali hrvat u ovoj sobi i dobijate odlikovanje koje ste trebali dobiti davno. A šta je to bilo da mi nismo vidjeli da je to trebalo biti riješeno davno, to ne znam, to neka ostane. Kao što kažu povjesničarima, ali na kraju krajeva nije bitno. Meni je izrazita, iznimna čast da se ovakve stvari zabilježe i da se ne zaborave. Gospodine predsjedniče, zdušno vam zahvaljujem na ovim lijepim riječima koje su dignule zaista dubinu moje duše. I odmah na početku htio bih naglasiti da je ovaj dan za mene iznimno značajan i radostan iz više razloga. Prvo, dobiti ovako veliko priznanje, odličje reda kneza Domagoja sa ogrlicom je nešto što je za mene neopisivo i ostaje trajno uz mene dok sam ovdje na ovoj zemlji. Isto tako bih htio istaknuti da pored ovog odličja danas ovo, kao što ste naglasili, 30. obljetnica izlaska iz zatočeništva, dana kada sam na današnji dan, i usput da dodam, dan Svete Katarine, ugledao svjetlo dana na kraju tunela, mračnog tunela koji se zvao Beogradski vojni zatvor, odnosno ćelija Beogradskog vojnog zatvora. I još bih samo isto tako dodao, svake godine, ove 30 godina, na današnji dan sam ja slavio svoj drugi rođendan. Jer zaista je to razlog za slavlje, jer je moglo lagano biti da me nema. Trebalo bi samo spomenuti da kada su piloti s MIG-ovima poletili iz Pule, tog jutra, dobili su zapovjed, ako pilot ne bude izvršavao naredbu da sleti u Zagrebu umjesto u Ljubljanu, morate djelovati bojovno, a mi znamo što to znači. Ali ja sam pobjedio sve i danas, evo, s ponosom stojim pred vama. Hvala lijepo. Hvala.